Dobar dan svima. Evo mi ampajeri ovdje na moru, slijedimo regatu. Zadovoljni smo u stvari sa ponašanjem ovih jedrničara. Zapravo vidimo i napredak kroz vrijeme. Jučer smo imali nekakve razgovore i vjerujemo da je to metoda kojom se možemo približiti i rješavati probleme bez velikih uznemiravanja i ovih nerviranja jedrničara. Izgleda da su skloni tom fair postupku, fair playu i da zapravo gotovo pa i mi ne trebamo. Ali upravo je to baš osobitost, ne, da ako se fair jedri i ako tvoj ako uspiješ kroz regatu dobiti poštovanje svojega protivnika, da si tek onda zapravo pobijedio. I to je nešto što mi bi htjeli razvijati kao stil. Kada smo imali neki plan, njega smo se držali i uspjeli smo ići po njemu, eto, to nas je voljda dovelo do pobjede. A koji je plan bio? A plan je bio voziti se ravno kako treba, što nismo mu žali. Što će se dogoditi, to se tajne. I uvjeti i bura promjenjava smjera, imali smo loš start, ali sam znao da start nije presudan, nego da treba odraditi svoju viziju do kraja. I eto, super smo dozirali regat, ušli prvi, prezadovoljni, idemo dalje. Ovo je isto jedan od recepata za pobjedu, razjaren izotonic drink, idemo dalje. Završio je drugi dan, jučer jugo, danas po prognozi neka velika bura, međutim bila je puno manje vjetra nego što je prognoza govorila. Prva regata super, druga regata opet odlično snalažene kroz polje, međutim u drugom dijelu druge orte smo nešto izgubili i tu smo se pokušali rekuperati, nismo uspjeli. I treća regata za nas, super borba za prvo mjesto konstantno sa flotom i na kraju mi i Panjić smo završili prvi i drugi, tako da super dan.